Kako? Ne znam ja da li je šleper stao, išao je čovjek iza tog i šta ovaj me pretiče na duploj pul, pa jesi lud neki stranac? Jesi lud čovječe? Sad sam ga snimio. Ovaj, pa čovječe, išao čovjek iza tog kamiona, video kako taj pretiče i video to kad se ovo desilo.